Ja sam izgubio tri brata, otac, sin od najstarijeg brata jedinac, Dajđa njegova tri sina, Punac njegova dva sina, znači moja dva šuraka. To je 12 ljudi što samo moja brata, ja i supruga zatvaram, bliži. Ja sam 95. je ranjen i Umprofor, bio sam ovdje u bazi Umprofora i Umprofor me je predao četnicima i zaglavio sam u logoru Batkaj. Došlo mi je pismo od mog Amidje preko Crvenog križa. Sadike, ja sam dobro, međutim ostali nisu dobro ni zdravo. Ja sam bio u logoru jedno 10 dana, 12, počeli su dolaziti ljudi koje su hvatali po putu. I dođu u logor i onda iz njihovi priča, mada mi nismo smjeli kontaktirati, koga su vidjeli kako, šta, gdje, ko ubijen, iz njihovi priča je se moglo zaključiti da ne valja ništa. To su bile mučne godine, to su bile godine koje nikome se ne povratilo. Prvo smo našli ovog brata Hajrudina. I Crveni križ je međuvremenu objavio jednu 98. ili 99. ne znam, knjigu prvih fotografija. Ovdje će nađeni uz te. I mi, djeca od tog mog brata, se otprilike prepoznala trener koji ja sam je prepoznao. Pa, ali još se to daje neku nadu, nije to počela DNK analiza, ništa da je to. Međutim, na osnovu DNK analize se kasnije za jednu godinu utvrđuje da je on. On je dugo odao po šumi i kad smo mi tu izvršili ekshumaciju i kad smo vidjeli, kad je ovaj svjedok nam koji je pokazao, rekao kad je ubistva, sam rekao tu mene, brate. Dao mi dragi Allah pametnu, dobru djecu i ono što mi je još najdraže djecu, da je moje braći dao i pametne. Dođu one, ja sjedim sa njima i sjetim se ono kako sam sjedio s braćom, kako smo išli na te nekad utakmice, kako je pred kućom se sjedilo kad je bajram, kad je kako veselje. Neki njemu proći pa ti. Biće to nešto što, da li će teres leđa pasti, da li neće, ne znam. A mislim da hoće, vođen iskustvima do sad, nažalost. Posle ovoliko ukopa, mislim da hoće.